U ukidanje rješenja o imenovanju Valerija Jurešića pročelnikom Upravnog odjela za sport, kulturu i tehničku kulturu Primorsko-goranske županije i 15. dana nakon nalaza Upravne inspekcije bila je goruća tema aktualnog sata Županijske skupštine. Kako je moguće da je neko nakon ukidanja rješenja završio na godišnjem odmoru, jer obično kad se pokrene nekakav upravni postupak, tako mu uvjeravaju pravnici, onda se on udalje iz posla. Zanima me također što je s tim odgovarajućim radnim iskustvom, jer se ovdje tumači mirovinski staž nije isto što i radno iskustvo. Upravo je radno iskustvo tada svježeg diplomanta Valerija Jurešića bilo sporno, pa je Ministarstvo uprave poništilo prvi natječaj na kojemu je izabran za tu funkciju, a za manje od godinu dana i drugi ponovljeni natječaj. Upravna inspekcija je utvrdila da Jurešić u natječajnom postupku nije dokazao potrebno radno iskustvo na odgovarajućim poslovima, što potvrđuju podaci iz Hrvatskog zavoda za mirovinsko osiguranje, koji su prema mišljenju inspekcije snažni dokaz od onoga što je Jurešić priložio u natječajnom postupku. U ovom slučaju predmet je momentalno se nalazi na Upravnom sudu, dakle pokrenut je upravni spor. Upravni sud će ocijeniti da li gospodin Jurešić ima radno iskustvo ili nema. Mi nismo mogli tražiti izvod iz Zavoda za mirovinsko jer se radi o osobnim podacima. Zečević Pedić iznijela je i svoj stav o stranci iz koje dolazi Jurešić. Smatra kako je HNS dobra udavača koja jako dobro zna iskoristiti svoje koalicijske partnere. Zašto se toliko uporno zalažete za gospodina Jurešića? Jer svojevrsnim zalaganjem za njega zapravo vi se zalažete za načelo podobnosti, a ne poštivanja hrvatskog zakona. Jedno što mogu reći da sam ja izvršio po zakonu nalog upravne inspekcije i da je u ovom trenutku je županija zbog mog naloga tužena od strane gospodina Jurešića. Da i gospodin Jurešić ne uživa moje povjerenje, ne bi ga izabrao. Ljudi su ljudi. Rješenje rješenja, a povjerenje je povjerenje. HDZ-ovu vijećnicu zanimalo je još što u slučaju Jurešić. Primjerice, je li istina da je razriješeni pročelnik i nakon ukidanja rješenja potpisivao službene dokumente i vozio službeni auto? Zbog niza pitanja koje se svojim brojem kose sa statutom skupštine, dobila je opomenu predsjednika skupštine, no ne i usmene odgovore.